U protekle 2 godine moji ljudi bavili su se istraživanjem kriminala i mogu s ponosom reći da su u tome bili vrlo uspješni. Sa mnom je u Briselu kolega Goran Kajkić, lokalni asistent i gradski vijećnik u gradu Vinkovcima. Kako se pogotovo niti jednoj kaznenoj prijavi koju je Živi zid unazad 6 godina predao u Hrvatskoj nije postupalo jer, kao i slučaju Žalac, čini se da nemamo sposobne institucije, logičan je nastavak naše borbe u Europi. Moja borba u Vinkovcima protiv kriminala, namještanja natječaja, izvlačenja novca i HDZ-ovih nečistih radnji traje jako dugo. Sve što sam otkrio zapelo je za oko medijima, građanima koji su me izabrali za vijeće, ali ne i državnim institucijama. Njihove nebulozne postupke i promašene projekte iznosio sam na svojoj službenoj stranici, a danas smo se koncentrirali na jedan projekt financiran novcem iz Europske unije. Točnije, izgradnja nadvožnjaka, koji treba spojiti centar grada Vinkovaca sa naseljima Borinci i Slavija. Ove jeseni je trebao biti izgrađen, jer tako je izjavom prema medijima obećao gradonačelnik Ivan Bosančić. Međutim, prije nekoliko mjeseci bio sam na gradilištu, snimio video i objavio da radovi stoje, te su daleko od završetka. Opet sam posjetio prije nekoliko dana gradilište i uočio da je situacija gotovo nepromijenjena. S obzirom da je projekt izgradnja nadvožnjaka financiran gotovo 100% sredstvima iz Europske unije u iznosu od preko 78 milijuna kuna, gdje izražavam sumnju u regularnost. Sad se nalazimo u Europskom parlamentu. Posjetit ćemo ured Olafa i ured Europskog javnog tužitelja kako bi uputili prijavu sa prilozima gdje izražavamo sumnju. Ne samo za ovaj projekt, nego i za mnoge druge s kojim se hvale premijer Plenković, HDZ-ova vlada te njihovi ministri. A ti projekti trebali su ići u svrhu razvoja, oporavka Republike Hrvatske i naše Slavonije. Budite sigurni, ovo je samo početak, ustrajat ćemo i nećemo odustati. HDZ je osuđena kriminalna organizacija. To je činjenica. Bosančić i njegova ekipa tek su prvi od Plenkovićeve mafijaške skupine koju prijavljujemo europskim tužiteljima. Do parlamentarnih izbora u Hrvatskoj ima još 3 godine. U te 3 godine ovdje, iz srca Plenkovićeve oaze, rušit ćemo ih jednog po jednog, a dokrajčit ćemo ih 2024. godine u Hrvatskoj. A oni na koje računa da će ga štititi, postaće njegovi progonitelji.